Dan ćemo zaključiti sa još jednim kripto vijestima. Spremio sam dosta toga za vas, tako da pozivam vas, ostanite do kraja. A prva tema će biti što se to dogodilo 8. siječnja, 8. prvoga, koja poruka se šalje, kakva je simbolika ovog poteza, zaista nitko živ ne zna, međutim proširilo se u kripto zajednici i želim ovaj video početi sa tom temom. Ispred nas je Bitcoin, Bitcoin je sada na 20.700 i, i nešto u trenutku snimanja ovog videa, međutim želim se vratiti ovdje na 8.1. što se to dogodilo 8.1. i kakvu poruku netko šalje. Netko je 8.1. poslao sa svog voleta, na volet od Satoshi Kamota. svi znamo ko je Satoshi Nakamoto, odnosno ne zna nitko, ne, svi znaju tko je on, ali nitko ne zna tko je on, poslao je netko u vrijednosti 69.000 dolara tada, prije četiri dana su toliko vrijedili, četiri Bitcoina, znači nevjerojatno. Evo ga, znači ovdje imamo tu transakciju, 4.005255. Uglavnom, u tom trenutku je ovaj Bitcoin koji je netko poslao sa svog voleta, 4 Bitcoina, znači nije za frkancija je poslao na adresu Satoshi Nakamoto. Kažu da je to ta simbolika ovdje kao što vidite all time high rezultat od Bitcoina 69.000. Da li se prije 4 dana poslala poruka da je novi target 69.000, da li idemo na 69 uskoro, opet, jako i tako dalje. Činjenice, 8. siječnja, nakon 8. siječnja nakon ove transakcije ide nekoliko dana ludila i evo već smo na 20.000 i nešto. Vraćamo se ovdje, prije onog velikog bull rana, to sam već pričao prije bar dana, kako je u samo 24 dana otišao gore na preko 40 i nešto tisuća. Da li će se sada to ponoviti? Nitko živ ne zna, međutim, htio sam početi ovaj video sa tom činjenicom. Netko je zaista poslao 4 bitcoina, Sad razno razna su naklapanja, da li su se neki milijarderi kladili pa je neko izgubio okladu pa je ovaj za kaznu morao poslati četiri bitcoina, da li je neko napravio grešku, da li je netko mislio idem ja poslati četiri pa možda mi Satoshi vrati osam natrag i tako dalje. Šalim se naravno, međutim činjenice su nepobitne, neko je poslao. Što to znači, koja poruka se šalje, ne znamo. Ako je to poruka, idemo na 69 tisuća, pa idemo onda na 69 tisuća. Ovako, ovaj video sam otvorio s tom temom. E, tema broj 2 će biti gaming projekti, kojini, tokeni i tako dalje, želim dati jedno svoje mišljenje, dobivam dosta pitanja što misliš o gaming projektima kako će gaming projekti reagirati u 2023. i tako dalje, ja ću samo reći razlog zašto ću ja izbjegavati gaming projekte u ovoj godini, imam to neko svoje mišljenje, neke svoje razloge, ima puno drugih projekata koje pratim i tako dalje neću puno grebati po gamingu samo zato iz razloga jer u, u prošlom Uh, u prošlom uh, bol ranu imali smo situaciju da dva tri uh, najveća gaming projekta koji su bili onako kad kad izvojite samo gaming projekte sa strane njihov market cap bio je veći nego 50 sljedećih zajedno kad se zbroje imali smo situaciju bila je korona bio je lockdown bilo je milioni ljudi su bili zatočeni u kućama zatvoreni imali smo situaciju eksplozija gaming tržišta e, prodaje konzola Prodaje igrica, firme koje, koje se bave proizvodnjom igrica, razno razni gaming projekti, sve je otišlo u nebo. Cijelo to tržište gamera se duplalo. znači ono, ono što je raslo godinama, malo, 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 pomalo kad je došla korona, ovako je gaming sektor rastao i normalno da su onda eksplodirali i gaming projekti koji su vezani za kriptovalute. Ja osobno ne vjerujem, ali to je samo moje osobno mišljenje. Ja nisam financijski savjetnik, nisam kripto savjetnik, ništa na ovom kanalu nije savjet, niti jedan video. Međutim, moje mišljenje je, nema, ove godine nema toliko korone. Nemamo lockdown. Nemamo to da je netko prisilio cijeli svijet da ostane zatvoren kod kuće i da onda ljudi ne znaju što će od sebe, pa krenu u gaming, krenu igrati igrice i tako dalje. Korona je iza nas, Hvala Bogu, korona je iza nas. Na način na koji je bila prisutna je još uvijek, međutim ne, ne kao što je bilo. Jednostavno ljudi su se vratili starim životnim navikama, nije više gaming. Jedino što im ostaje Netflix gaming i da leže na kauču i to je to. I mislim da će puno teže olako ići gore, jako, gaming projekti ove godine nego što je to bilo prošle predprošle sve što se događalo tako da eto to je neki razlog zašto ću ja osobno izbjeći, izbjeći gaming projekte i već sam pričao o tome prošle godine i pretprošle isto Alex Becker je radio jako dobre analize za gaming projekte kada ulazite u gaming projekte. Kaže kad Bitcoin ode na 40-50 tisuća i kad svi veliki već budu puta tri, puta četiri, u profitima, kad uzmu milione, milijone profita, kad krenu prodavati na 40-50 tisuća, pa kad onda traže te neke projekte dolje, na, gaming ovakve, onakve, pa kažu idemo sada uh, ovdje stavljati, idemo duplati i tako dalje. Mislim da sada nije taj trenutak da prvo ljudi trebaju zaraditi na ozbiljnim projektima, ozbiljne novce, pa da će onda možda neko i preusmjeravati kapital, dobit, zaradu, profit, kako već, u neke gaming projekte. Ja ću svakako Uh, za obić. Uh, idemo dalje malo do poligona. Zašto poligona? Poligon je u bear marketu radio jako dobro, velika partnerstva, sve smo to ispratili, međutim nekako čini mi se da je prošla ispod radara ta vijest 17. siječnja taj poligon hard fork, da će se još malo smanjiti, taj gas fi, jako dobra vijest za poligon. Naravno, li se 17. eksplozija i skok cijene neke, mislim, da ne. Puno puta do sada imali smo situacije iz razno razni drugi projekti. Ethereum je bio najbolji pokazatelj koliko se pričalo o Ethereum hard forku na kraju pucanju prazno. Buy the rumor, sell the news, jednostavno puno, puno drugih stvari se treba poklopiti da bi nešto eksplodiralo, da bi nešto otišlo u nebo. Tako da svakako lijepa vijest, super, pratit ćemo, ali sada će ići puta dva poligon zbog toga, mislim definitivno da neće. Idemo dalje, dolazi kripto, dolazi budućnost, dolaze nove tehnologije i sve više ljudi shvaća u kojem pravcu svijet ide i nema više onih razmišljanja. Budi dobar u školi da možeš upisati dobru gimnaziju, pa da možeš završiti dobar fakultet, pa da te mama i tata zaposle u državnoj firmi i to je tvoj kraj. Imamo situaciju, CNBC je radio istraživanje u Americi, 98% svih njihovih ispitanika želi u 2023. godini promijeniti posao. Mnogi od njih žele mijenjati i zanimanje, branšu, sektor. Jednostavno, svijet se brzo razvija. Ko se nije spreman mijenjati, ispada iz igre. Dolaze kriptovalute, dolazi Web3, dolazi Metaverse, dolazi umjetna inteligencija. Onaj ko nije spreman to prihvatiti kao broj jedan, a onda se educirati da uhvati korak sa svim tim jednostavno Ostaće tamo iza, tako da mi je drago da smo u kriptovalutama, drago mi je da smo u svemu ovome, da pratimo, da idemo dalje. Onda idemo dalje, ova sad eksplozija od zadnja dva dana kriptovaluta, bližimo se 1 trilijon dolara Market Capu, jedna jako zanimljiva situacija, Market Cap samo od Bitcoina prestigao je recimo cijeli Mastercard, jako zanimljiva stvar, Market Cap od Bitcoina prestigao je cijeli Market Cap od Tesla jedne, Market cap od Bitcoina prestigao je cijeli market cap od mete. Meta vam je za vas koji ne znate, Facebook, Instagram, WhatsApp. Znači, meta je kompanija koja sve to drži. Tako da nevjerojatna stvar. Inače, vezano za šorte, 700 milijuna dolara su izgubili ljudi koji su šortali Bitcoin ovih dana. Pa se ti kladi protiv Bitcoina. Nevjerojatna stvar. Još jedna stvar vezana za cijenu Bitcoina, cijena Bitcoina se vratila na razinu na kojoj je bila prije pada FTX mjenjačnice. Znači, oporavili smo se, sve ono što je palo vratilo se, opet smo tu gdje jesmo. Još samo da Sam Bankman vrati lovu korisnicima, da oni mogu dalje nastaviti normalno živjeti, još bi bilo idealno, međutim, mm, ne vjerujem da će se dogoditi. Idemo dalje. Texas A&M University, inače najveći fakultet po broju studenata. tamo, oni su odlučili da će svim njima omogućiti u sljedećem semestru da mogu pisati Bitcoin kurs. Ko se želi educirati, ko se želi spremati za budućnost koja dolazi, evo ti prijatelju, piši Bitcoin kurs i nauči neke stvari. Idemo dalje. Virunga, nacionalni park u Kongu, ovo je jako zanimljiva stvar, odlučili su proizvoditi Bitcoin, odlučili su majnati, otkud, bi, otkud im energija, pa od hidroelektrane. Proizvođi, proizvodit će struju sa hidroelektranom, besplatna energija i onda idu u majnanje bitcoina. Jako zanimljiva stvar. Idemo dalje. Lijepe vijesti za sve hobi korisnike. E, inače u Evropi nema baš puno hobi korisnika, međutim hobi se širi na Evropu lagano. E, lansiraju viza karticu za sve svoje korisnike od sada i u Evropi, tako da super. A loša vijest za Gemini, naravno i za njih i za Genesis prvo ono ra oni ratuju jedan između drugog i sad dolazi, dolazi uh, sek i sad će sek tužiti i jedne i druge. Ovo je parnica koju ćemo i sukob koji ćemo sigurno pratiti u ovoj godini. Ja sam prije spomenuo uh, Sam Bankmana, jako zanimljiv detalj ovdje, vrši se pritisak na njegove odvjetnike da odaju podatke. Ljude zanima jednostavno ko su ovi ljudi. Ili pojedinac, ili grupa ljudi, ili politika, ili ne izvanzemaljci, nemam pojma ko. Ko je garantirao sa 250 milijona dolara za Sam Bankmana da se brani sa slobode? koji ima interes da se on brani za slobode. Zašto je neko rekao, evo 250 mojih milijuna dolara, ja garantiram za ovoga čupavca. Tako da vidjet ćemo što se, će se i tu još događati. Prije što nastavimo, ima još vijesti za vas. Pozvat ću vas od srca, ako još niste, pretplatite se ljudi na ovaj kanal, besplatno je, možete podržati razvoj ovog kanala, tako da date jedan jedini like ispod ovog videa, ne košta vas ništa, ili se možete učlaniti u ovaj kanal i tako simbolično podržati razvoj ovog kanala. Hvala svim članovima i obavezno jedni, drugi, treći, peti, sve vi koji gledate uh, ovaj kanal, uključite si to dolje zvonce tako da vam YouTube uvijek pošalje na vaš mobitel malo obavez kad izađe novi video. I najnova informacija na TikToku smo prestigli YouTube po broju followera, tako da ako imate TikTok, kripto teme, zapratite obavezno. A mi idemo do Tajlanda. Tajland otvara vrata za sve virtualne banke za poslovanje od 2025. godine. Ne znam koliko virtualnih banaka vi znate, jedna od najpopularnijih, najpoznatijih, Revolut, ušli su ovdje i na naše tržište. Eto, Revolut i sve slične banke, ovo je super za nove generacije, za new age generaciju, e, zato jer i na Revolutu već mogu kupovati kriptovalute, sve to ljudima sim, e, simpatično i tako dalje. Tako da neka se šire, neka dolaze u mnoge zemlje, ovo svakako podržavam. A idemo natrag opet malo do Europe. Mjenjačnica Whitebit, jedna od najvećih mjenjačnica u Europi. E, odlučila je potpisati sponzorski ugovor sa Ukrajinskim nogometnim savezom. Od mjenjačnica u Europi koje su najpopularnije među najvećima je naravno kriptovalute kriptomat mjenjašnica, tako da ako još niste se registrirali na kriptomat mjenjašnicu, uzmite 20 eura bonus koji vam kriptomat daje, samo ako se registrirate preko linka u opisu ovog videa, ako odete preko Googla ili ako upišete sami tamo na tražilicu on nećete dobiti 20 eura bonus. Bonus je samo preko linka u opisu ovog videa. Ured Borisa Johnsona, pazite ovo, u Velikoj Britaniji, znači grupa kriptoinvestitora odlučila je sponsorirati ured od Borisa Johnsona sa 1 milijon dolara. Njegovu, njegovu kampanju njegov ured i tako dalje. Znači ovo je recimo legalno podmićivanje. Oni jednostavno poguraju ured nekog političara i onda on njima dužan i onda jednostavno kad treba podržati crypto adoption kad treba osigurati neke stvari da se m, brže nešto događa u zemlji, jednostavno ti političari su tu da pomognu odnosno plaćeni su da to odrade tako da pričao sam već ovdje na kanalu koliko milijuna milijuna dolara su lobisti e, dobili u Americi od svih velikih mjenjačnica koliko je teško neka tržišta otvarati koliko je teško e, širiti se da to nije istina jer mnogi od njih nemaju pojma o kriptovalutama nemaju vremena volje učiti educirati se što je to što dolazi jednostavno ovih podmažu. Evo koliko košta lobiranje i evo odmah pomognite nam. Želimo u vašoj državi otvoriti mjenjačnicu, želimo početi poslovati, želimo omogućiti ljudima da kupuju, da prodaju i tako dalje i jednostavno onda na taj teži, na teži način mjenjačnice ulaze u neke države, u mnoge države tek trebaju ući. Uh, što ima još, bankama će biti od 2025. godine omogućeno na da svom balans sheetu drže, čini mi se, do 5% od ukupnog svog, nazovimo ga, svoje imovine da bude u kriptovalutama. 2024. dolazi halving, zna, znači mi pričamo godina iza halvinga. Mislim da vam je sve jasno, već sam pričao o tome, ako samo samo Black Rock ako odluči 0,32% iz svog fonda uh, usmjeriti u Bitcoin, bit će mu to dovoljno da kupi sav Bitcoin koji je na raspolaganju na svim svjetskim mjenjašnicama. A tad već imamo eksploziju, imamo revoluciju. Ako ste došli do ovog dijela videa, jedan vaš like ispod će mi puno značiti, puno ćete mi pomoći u razvoju kanala. Pretplatite se na kanal ako još niste, odaberite sljedeći video za gledanje ovdje na kanalu i mi se vidimo uskoro već u idućem. Veliki pozdrav!